tamo tu vloga i sluša predanje. Istovremeno. Ja neću, ja ti to moram svidjeti. Čudesni maleni, leteći medvjedi. Naprijed ću se računati. Drago, našao sam. Sad se ja pitam zašto sam je ovo trebalo. Idemo za medvjeda. Još mene je sprda sretao. Pazi da medvjed ne bude tamo. Kada do mene ide u glavu. Kad išao kudi išao gore, lijepo nazad. Evo da još ajde autiću, možeš ti to. Znaš pa kakvi mora brdima ide? Aha, opić ne ide više ni naprijed ni nazad. Znaš kaj, ovo će biti zapravo kontest koji će ti ljudi zapravo gledat. Ali mi je malo bilo rekao... Skupit ćeš ti followere. Zahvali nam kasnije. Sa 30 na 35. Da, još iza, imaš ovo kao... To taman nas 5 će se subscribe. Da, nismo uopće zapeli u snijegu i uopće ne izmišljamo opet neke kerefeke da se popnemo. Ovo je čisto u istraživačke svrhe. Kako ćemo nas gurat? Ne za svjetlo! Ne za svjetlo, dođi tu! Ajde. Ovo je divno! Ajmo utapati ovaj dio prije, a pred njegome ćemo manje otkud plasta ovdje. Nešto sitno. Evo ga, kao fizičar zna nešto i Kipovac samo radi. Krenut ćemo prije mraka day set. Izašli smo iz auto prije 30 sekundi i tek smo krenuli prema gore, a imamo još tipa sat i pol, dva, ne znam koliko do doma / skloništa gdje ćemo još spavat, a evo već je mrak vani skroz, ne znam ni koliko ste mene vidjeli. Ali dobro, ne bi bilo zabavno da nije neki twist bio u ovom svemu. Ej, pa da. Pa da. Strani beri. Vjerojatno prva markacija koju smo vidjeli od uzdola. Nije, ja sam vidio treću. Ne, ja sam vidio prvu. Evo pozdrav za moje prijatelje. Još uvijek sam živi. Još uvijek sam živa. Ali ne znam hoće li trajat. Ne, zadugo. Ja sam ozbiljno mislila da imam bolju kondiciju, a nećemo se ovo sutra. Idemo. Nemojte klonuti. Pred vama je brdo. Krasno. Onda se ljudi čude što u ponoć dođemo do skloništa. Ma samo ti daj. 3 sata naslikavanja. Našla sobu. Reći puni pansion, za doručak zeleno. Hehe. Ne moraš Leo, nek neko sam svijetli. Ne, dirat. Sigu. Ne, čekaj da pofotkam, ej. Ne. Zbog ovakvih stvari put od 45 minuta traje 2 sata i 45 minuta. Aj šutim. I meni dobro, ja se ne budim. Spremni svi? Za dom. Ajme, kako je hrabra! 100, 1200, a to je kao vrh kad dođemo, ili? Da. Kad niste tako doširili, mi smo zadnji put baš bili jako doširili. I bomba je. Odlično je, vjeruj mi, to vas ti je reći.
Ja sam ga stavio sam zato Da se razgovori. A nema veze, nešto će se uhoditi. Ma ne, nek se razgovori pa ću onda snimati. Ja sam crtao mama kako nosi ovakvu tacnu s ribom. I kaže ona meni, kaže vi zanimljivo to što si nacrtao ribu, nije slučajno. Evo, moraš u slow motion da izgleda cool. Evo. I onda kažu da su žene potlačene. Moj brat kaže. Sad kad izađe nešto vamo, To je najbolje što može. pa na, neki televizora. I moram staviti na zrakoplovno, nemojte da mi... Jutro ljudi. Evo, digao sam se malo ranije, nemam pojma koliko je sati jer je vjerojatno prvi put da nisam odmah pogledao mobitel kad sam se probudio, ili bar u prvih 5 minuta nakon što sam se probudio. Van je dosta zima, ali je fakat lijepo, još vjerojatno kad se popnemo negdje gore da vidimo i sunce ili izgleda bi bio i to, mislim da će bomba biti. Ali da, iskreno preporučam svima koji vole planinarenje, a i onima koji ne vole zavoljeće planinarenje. Ako dođu tu nije baš preteško, to jest do ovog dijela nije uopće, ima teška staza okolo što ćemo ići danas. A jako je lijepo i fakat se isplati doći ovdje. Tako da, tople preporuke svima. Sad idem unutra nešto pojesti jer ću se smrznuti vani. On sigurno Ideš bura, pa ovo je napredna tehnologija. A ne. Kako napraviti juhu u prirodi 101? Jel on snima? Da. Ovo je divno! Snijega.